Only a fraction of the ethnic Armenian population. Gotovo niko od pripadnika armenske zajednice koja je živjela u regiji Nagorno Karabah, odnosno samoproglašenoj Republici Arca, nije ostao. Azerbejdžanske snage preuzele su kontrolu nad enklavom. Iako medijima nije dopušten ulazak, na snimcima koji su došli do nas možemo vidjeti Stepana Kert, napušten i prazan poput grada duhova. Ulice i trgovi su pusti, stambeni objekti u brzini napušteni. Armenci su spakovali najnužnije stvari u vozila i krenuli prema armenskoj granici. U svim mjestima i gradovima Nagorno Karabaha mogu se vidjeti isti prizori. Azerbejdžanske vlasti šalju medicinsku i humanitarnu pomoć u ovu regiju svima kojima je potrebna, posebno starim osobama koje su ostale u svojim domovima ili zaostale u putovanju ka Armeniji. Medijima i civilima nije dopušten ulazak u enklavu zbog straha od eventualnih neeksplodiranih ubojitih sredstava i sličnih opasnosti koje su mogle ostati nakon povlačenja separatističkih snaga. Također, nakon gotovo tri decenije u Nagorno Karabah dopušten je ulazak misiji UN-a, čije sjedište u Baku. Imao sam priliku vidjeti njihova vozila koja su išla od Agrama prema Hankendiju, odnosno Stepana Kertu, kako ga zovu Armenci. Njihov zadatak, kako Azerbejdžan navodi, bit će da utvrde razmjere štete izazvane, kako kažu, okupacijom armenskih separatističkih snaga, te da procijene humanitarnu situaciju na terenu. Iako je veoma malo civila ostalo u Nagorno Karabahu, prvi put u posljednjih 30 godina međunarodne agencije imaju dozvolu da uđu u to područje.